U Gradiškoj bolnici od 19. januara ove godine cijena boravka roditelja u pratnji djeteta kada ljekar to ne preporuči umanjena je za 20 maraka. To znači da će roditelji sada boravak po danu plaćati 25 konvertibilnih maraka. Izvjesne promjene kada su u pitanju smještaje majki pratilja, odnosno jednog od roditelja ili staratelja uz dijete koje leže u bolnici, došlo je do promjena kada je fond u januaru mjesecu donio promjenu u svom cjenovniku, odnosno o onome naknadi za osigurane pacijente, koja je do sada iznosila 45 maraka, sada je ta cijena za majku pratilju iznosi 25 maraka, tako da je i bolnica za one koji ne podliježu ovom pravu iz zdravstvenog osiguranja umanjila cijenu na 25 maraka za cjelodnevni smještaj majke, odnosno jednog roditelja ili staratelja uz dijete koje leži u bolnici. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske u potpunosti financira boravak pratioca djeteta samo u određenim situacijama. Prvenstveno kada je jedina prehrana djeteta, u tom slučaju dojenje, ili kada doktor u bolnici odluči da je to jedina prehrana. U slučajevima kada je dijete ometano psihički u razvoju i u tom slučaju posjeduje određeno rješenje od nadležnog organa, i ono što je najkarakterističnije i što je najčešći slučaj, to su djeca do 6 godina uz medicinsku indikaciju koju preporučuje, odnosno koju indikuje doktor koji je dijete uputio u bolnicu. To pravo se naravno ostvaruje uz uputnicu koju izdaje doktor koji je već uputio i već, kako sam rekla, dijete u bolnicu, i na toj uputnici se naznačuje, odnosno navodi se upravo neophodnost prisustva jednog pratioca uz dijete koje leži u bolnici. Im postoji još jedan izuzetak, to je u slučaju kada se radi o djetetu do 18 godina koje je obolio od malignih bolesti, pa se može preporučiti dnevni smještaj pratioca, odnosno roditelja ili staraoca uz dato dijete. Svim ostalim slučajevima, ukoliko majka, u stvari jedan od roditelja, iskaže želju za smještajem u bolnicu uz dijete, roditelj mora da dnevno plaća 25 maraka. Roditelji u 90% slučajeva žele da budu uz svoje dijete tokom bolničkog liječenja, kažu u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Napominju da na dječijem odjeljenju mogu biti smještena djeca do 15 godina starosti, a djeca sa malignim oboljenjima i ometena u psihičkom razvoju do 18 godina.